Nema zapravo što promijeniti kad govorimo o migrantskoj krizi, niti u izričaju. Dakle, vi pratite naše izjave, one su u kontinuitetu, uvijek ukazuju na ono što je problem, na ono što mi radimo, a ne moramo mijenjati ni u postupanju policije. Što se tiče ove odluke, ja se i danas razgovarao sa njemačkim veleposlanikom. To uvođenje unutarnjih kontrola zapravo nigdje nije tvrdo, kao što znate i na primjeru ovih kontrola koje je Slovenija uvela Mađarskoj i Hrvatskoj, a isto tako i Italija Sloveniji. Međutim, unutarnje kontrole bi trebale biti neko zadnje sredstvo, jer ja sam potpuno uvjeren da zapravo suradnjom policija, pogotovo u pograničnim područjima, se može napraviti posao, to smo mi pokazali. Ove godine imamo smanjenje broja prelazaka za 58%, smanjenje broja predanih zahtjeva za azilom 61%, dakle u odnosu na 2023. Ali imamo značajno povećanje uhićenih krijumčara, dakle na današnji dan ove godine 1430. To je put i to je put kojim se zapravo ova migrantska kriza može zaustaviti. Hvala. Hvala lijepo.